Zdravo dječaci i djevojčice, ja sam teta Lana. Danas ću vam ispričati jednu lijepu priču koja nosi naslov Slijedi me. Zlatni redak nalazimo u Ivanu 15:14. Tamo piše: Vi ste moji prijatelji. Poruka ove priče je: Isus nas poziva da budemo njegovi prijatelji. Kada čuješ neke dobre vijesti, što činiš? Govoriš li nekome o tome? Možda voliš reći to svom bratu ili sestri, možda to želiš reći prijatelju. Zabavno je širiti dobre vijesti. Jednog je dana ribar zvani Andrija razgovarao s Isusom. Bio je siguran da je Isus spasitelj o kojem je slušao. Andrija je želio nekome reći dobre vijesti, stoga je otišao pronaći svog brata Petra. Nekoliko dana kasnije, rano ujutro, Isus je vidio Petra i Andriju i njihove prijatelje, Jakova i Ivana, dolje na obali jezera. Ljudi su lovili ribu cijelu noć i prali su i krpali svoje mreže. Svi su znali da je noć najbolje vrijeme za ribolov. Ljudi su dolazili do obale vidjeti Isusa. Isus je gledao ribarske čamce. Odlučio je ući u jedan kako bi se mogao malo odmaknuti od obale. Tada bi ga svi ljudi mogli čuti. Isus je malo razgovarao s ljudima. Zatim se okrenuo Petru. Petre, baci svoje mreže u duboku vodu i ulovi ribe, rekao je Isus. Petar je bio iznenađen. Gospodine, ribarili smo cijelu noć i nismo ulovili ništa ribe, rekao je, ali učinit ćemo kako si ti tražio. Tako su Petar i njegov brat Andrija povukli svoje mreže. Znali su da danju nije najbolje vrijeme za loviti ribu, ali svejedno su ponovno spustili mreže u vodu. Odjednom, njihove su se mreže napunile mnoštvom riba. Mreže su bile toliko teške od riba da su Petar i Andrija pozvali Jakova i Ivana da im pomognu. Jakov i Ivan su došli i pomogli. Oni su također bili iznenađeni što vide toliko ribe. Kada su mreže i ribe bile u čamcima, Isus se okrenuo četvorici ribara. Slijedite me, rekao je, i bit ćete ribari ljudi. Isus je želio reći da će mu oni pomoći govoriti drugim ljudima o Božjoj ljubavi kako bi ljudi željeli slijediti Boga. Petar i Andrija, Jakov i Ivan željeli su pomoći Isusu. Željeli su govoriti drugim ljudima o ovom čovjeku koji je činio tako divne stvari. Tako su napustili svoje ribarske čamce i mreže i sve one ribe i otišli pomoći Isusu. Petar, Andrija, Jakov i Ivan postali su Isusovi posebni pomoćnici. Do kraja svog života govorili su drugima o Isusu i njegovoj ljubavi. Ti si također Isusov posebni prijatelj. Možeš biti Isusov pomoćnik baš kao i njegovi učenici. Možeš također govoriti drugima o njemu.